Trebaš se izvježbat da podnosiš udarce. Da podnosiš provokacije. Jer ti imaš cilj koji moraš dostići. Kada bi svaki puta se svetio za ono što se tebi kaže, nikada ne bi ništa na ovom svijetu ostvario. Kada bi odgovarao na optužbe, branio sebe da nisi lud, da nisi plaćenik, da nisi izdajica, da nisi ovakav i onakav, ti bi život proveo u obrambenom stavu. I ne bi dostavio riječ istine. A to nije naša misija. Zato poslanici nisu obraćali pažnju na to. Kaže pjesnik je, lud je, vrać je,